Pevex, pokrovitelj emisije Pun pogodak. Dobro večer, cijenjeni gledatelji, ljubitelji sporta, i večeras se družimo s vama uživo iz studija Slavonske televizije. Razgovaramo o sportu i sportskim temama i sa našim gostima u studiju, ali i o događajima koji su snimljeni najviše tijekom vikenda. Što se tiče sportskih borilišta, evo predstavit ćemo odmah teme u sljedećih 40-ak i nešto minuta. Bit će nogomet i nogomet glavna tema, ali i ženski nogomet, jer nogometašice Osijeka su sa posljednjom utakmicom službeno završile jesensku polusezonu i prvakinje su jesenske, dakle ostali su na prvom mjestu ljestvice prve HNL. Pričat ćemo o drugoj HNL-u, Osijeku 2, imat ćemo gosta u studiju, ali pričat ćemo o nekim drugim sportovima, kao što su primjerice po prvi put i sljedeća odbojka ove sezone bilo je domaćinstvo organizacije Kupa Hrvatske, domaćin osječki klub Šio Hvidra, pričat ćemo o osječkoj atletici klubu Slavonija Žito, ali naravno glavna tema koja je bila u prošloj emisiji NK Osijek i ovoga puta odigrali redovito kolo, bijelo-plavi su svladali Lokomotivu, a već ih u srijedu čeka i kup utakmica. Odbojkaši Murse nastavljaju sa pobjedama i u derbi usladali su ekipu Kaštele, ostali prvi na ljestvici. Krenut ćemo redom i pozdravit ću odmah mog prvog gosta večeras u studiju. Meni je drago dakle uživo pozdraviti trenera ženskog nogometnog kluba Osijek i inače i poznatog i bivšeg nogometaša Igora Budišu. Igore, dobrovečer, dobrodošao, je prvi put u naš studiju uživo. Dobrovečer, pozdrav svim gledateljima, jako mi je drago što sam u studiju i hvala što ste me pozvali. Hvala i na dolasku, i evo za sam početak čestitke na ovoj jesenskoj tituli, prije svega rezime ove polusezone što se prvenstva tiče, onda ćemo se kasnije vratiti na ove europske utakmice. Vi ste imali neke zaostale te utakmice zbog Europe, sve ste nadoknadili. Doista u posljednje vrijeme, evo, 8-1 pobjeda protiv Agrama, ova rekordna je bila protiv Nerete, 25-0, 13-0, Međimurje, Cure su se stvarno raspucale i na kraju zbog Kiksa i Splita protiv Dinama došli ste do prvog mjesta. Pa da, moram priznati, s obzirom na sam početak, 8.7. kad smo krenuli, sve te neke utakmice u ovom europskom dijelu i pripremnom dijelu i onda ovo prvenstvo, znači ja moram osobno biti jako, jako zadovoljan, sretan. Ja se nadam da su i djevojke sretne. Jučer je, znači, ta utakmica, praktički završili smo taj jesenji dio i vidio sam u njima, u njihovim očima da su bile zadovoljne i ja mislim da smo tu na ovom mjestu gdje zaslužujemo biti. Tako i sad ovo, evo, bila je ta utakmica i nesretan poraz protiv Splita, to se dogodi. Dobro, to su derbi. Vi ste prošle sezone, to nisam i na početku rekao, u stvari pamtit ćete ovu 2021. kao vrlo uspješno, nakon dvije godine je vraćena titula prvaka, upravo ste bili bolji od Splita i igrali tu ligu prvaka. Međutim, pokazalo se da ekipa, odnosno liga više raste, i Dinamo se, znači, pojačao, koji Split pobjedio. Možda su Splićanke bile opuštene u toj utakmici, znači neće baš tako lako biti ove sezone, jel? Ne, definitivno neće. Apsolutno ste u pravu, iz godine u godinu kvaliteta ženskog nogometa u Hrvatskoj definitivno raste. Nisu samo tu Splićanke koje mogu parirati nama, imaju još dvije, tri ekipe koje redovito rade sa djevojkama i samim tim to su ozbiljne konkurentne isto i nama kao žene u Osijeku. Moram priznat, ni mi nismo očekivali taj poraz protiv Splita, ali kažem, to je iza nas. Ja uvijek gledam ovo što nam dolazi sljedeće. Mm-hmm. Mi smo se jako dobro digli poslije toga. Vjerovatno javnost ni ne zna da smo mi prije te utakmice 3 tjedna nismo uopće odigrali nikakvu službenu utakmicu, da su djevojke bile sa reprezentacijama, znači dosta je bilo tu turbulentno, izostanaka dosta, tako da smo mi praktički jako, jako se dobro smo reagirali poslije takvog jednog poraza koji je bio šok za nas. I ja mogu samo čestiti svojim djevojkama, pokazali smo onaj pravi slavonski dišpet, to je karakter što i mi zaslužujemo. Tako je, sjajno, sad ćemo se vratiti na ono ljeto, još i gledamo detalje sa utakmice protiv Breznice koji ste svladali u tim kvalifikacijama za Ligu prvaka, ali kasnije, Igore, pobjeda je protiv Anderlekta koji je bio favorit, koji je profesionalna ekipa i onda ste, evo, sad lako što se kaže, od tih Islandžanki izgubili, ali to je bio iskorak plasman u drugi krug Lige prvaka, jedan veliki uspjeh, jel? Pa da, mene su isto iz kluba uvjeravali da je to nešto novo i da će to biti sigurno za sve nas zahtjevno. Ja sam isto gledao u pripremnom periodu da imamo što jačih utakmica, znači sve smo igrali praktički vani, sve smo igrali sa jednom vrlo, vrlo ozbiljnim protivnicima, tako da ove utakmice koje smo igrali u Osijeku, pokazali smo isto da puno možemo
i ovaj, protiv Anderlechta smo apsolutno zaslužili da odemo dalje. Žao mi je protiv Islančanki što nismo kući možda igrali ovaj, onako kako smo možda trebali igrati. Mm-hmm. Onda taj put na Islandi, sve to nas je jako ovaj, iscrpilo. Mm-hmm. Nisu djevojke navikle praktički na taj neki profesionalni ovaj, nivo i ovaj, to se tako reflektiralo na teren. Ali ja nemam nikakve zamjerke, ja sam uistinu bio ponosan i poslije te utakmice. Kako ne opravdali se zapravo uopće i tu titulu prvaka i lijepo predstavljali Hrvatsku u tom najvećem natjecanju. Sad to, Igore, zapravo kad vidite razliku kvaliteti tih ekipa, možda što je to što vama još nedostaje Osijeku, koje znači cure nisu profesionalke, neke rade, to su već i prije pričali, znači nemaju taj možda puni tretman treninga ili jači tretman, u čemu je razlika, možda u toj fizičkoj spremi, u tehnici ne toliko ili u čemu je razlika? Možda? Ne, apsolutno, ja i kad sam došao, to je za mene novi svijet bio, ženski nogomet, apsolutno drugačiji od muškog, tako su me uvjeravali. No, međutim, ja i dalje mislim da djevojke uistinu imaju smisao za nogomet. Što nam fali? Fali nam konstanta što se tiče profesionalizma, što se tiče dinamike igre. Znači, to kreće od samih početaka, znači rada. Ja mislim da to i drugi treneri se slažu sa mnom. Znači, to je jedan dugoročan proces, to nije, znači ja ne mogu to sad kratko u ovom intervju reći šta nam konkretno fali, ali jednostavno dinamika i intenzitet tih utakmica koje smo igrali možda u tim europskim utakmicama, djevojke nisu navikle. To nam trebaju, znači ta liga, sama hrvatska liga treba biti kudi kamo jača i intenzivnija. Naravno, sad kad već pričamo o tome, ajde Igore, naravno imaš iskustva i kao trener i prve momčadi, odnosno i pomoćnik NK Osijeku, kada si, to ćemo se nešto kasnije vratiti, radio sam zapravo sa muškima, sa nogometašima. Koliko cure, evo sad od ljeta kad si preuzeo ekipu, mogu taktički biti disciplinirane po tom pitanju, znači jel ne igra se nogomet na toj istoj kvaliteti, da one se baš drže te vaše taktike, zamisli svega na terenu, ono što se kaže rasporeda, što vi dogovorite, jel? Da. Pa gledajte, ja isto, puno smo u ljetu radili upravo na tim segmentima. Ja sam pokušao ovaj da im što pojednostavim zahtjeve, ja sam vidio da se nisu susretale do sad na tim konkretnim zahtjevima, zahtjevima što se tiče ovaj, faze napada. No međutim, s vremenom iz utakmice u utakmicu bili smo sve konkretniji i ovaj, jednostavno ja ne vidim, ja možemo samo biti bolji. To je sigurno. Tako je, da vidimo to slavlje od ljetos kada se osvojili naslov prvaka. I hoćete li to ponoviti? To je vjerujem glavna želja. Tako i ne samo titulu prvakinja, vjerujem da bi tebi kao treneru to bio veliki uspjeh, trofej sa djevojkama, ali i osvojiti kup, jel? Apsolutno, da, ciljevi su jako visoki i to ovaj klub definitivno zaslužuje. Očekuje nas jedno proljeće, vrlo, vrlo znači, interesantno, zanimljivo. Da bi to bilo ostvarivo, da bi ti ciljevi se ostvarili, moramo jako, jako naporno raditi. One isto znaju da ako žele ostvariti visoke ciljeve, moraju biti konkretne, moraju vjerovati u ovo što se radi. I ja mislim da to neće biti nikakvih problema. Ne bih htio nikako sad nešto puno planirati i reći da mi ćemo to napraviti. Želja je tu, ja sam siguran da će i rad biti dobar, tako da vidit ćemo što će se dogoditi. Naravno, sve ćemo to pratiti, ali evo kako sam rekao, ta jesenska polusezona završena. Međutim, vi kao i prošle godine nećete imati odmora, jer cure će igrati dvoransko prvenstvo. Vi ste prošle godine prvi put na službenom prvenstvu Hrvatske u dvorani u malom nogometu osvojili prvo mjesto. Dakle, tu imate naslov prvaka i nastupit ćete na europskom malonogometnom prvenstvu za žene koje se od 2. do 5. prosinca održava u Španjolskoj. Znači, evo, prvo iskustvo, vi ste kao prvaci Hrvatske pozvani, što se tamo očekuje, s kim ćete igrati, što će vam to značiti? Pa da, odmah da se vratim na ovaj koji je vrlo, vrlo bitan. Znači, tu je stanka skoro pa 3 mjeseca, možda čak i više. Juže smo završili, znači, kao što ste i sami rekli, jesenski dio. I znači, imamo taj futsal, tu našu futsal ligu. Znači, tu će djevojke isto biti stalno u nekoj aktivnosti. I evo, znači, taj šlag što, s obzirom na osvajanje, znači, prošle godine tog futsal prvenstva, mi idemo sutra, već letimo, znači, za Španjolsku i tamo ćemo odigrati, znači, u toj grupnoj fazi, znači, bit će te dvije grupe. Igrat će se sa protivnicama iz Italije, Španjolske, znači Portugala, bit će Ukrajinke, bit će znači, ekipe iz Rusije, znači bit će vrlo, vrlo zanimljivo i zahtjevno, ali kažem, mi tu nemamo nikakvih posebnih imperativa, idemo samo tamo da se pokažemo, da se prezentiramo dobro i u što ja ovo apsolutno ne sumnjam. Odlično, da cure naravno ostanu u nekom tempu igranja, ali sigurno futsal vole. A evo, prije nego što nastavimo razgovor, mi ćemo otvoriti telefone za naše gledatelje ako se žele uključiti u emisiju. Znate već brojeve 203 444 203 666, pozivni za Osijek 031. Pitajte nešto
nešto o nogometu, ženskom nogometu. S nama je gost trener Igor Budiša, trener nogometašica Osijeka. Igor, je prije par riječi, naravno i o tebi kao igraču i treneru, ali djevojke malo igrački kadra. Bilo je cura koji su se poput Bjošća, Kandrlić vratile u ekipu, jel tako? Znači tu su ove od prošle sezone koji su ostale, nije bilo puno i odlazaka. Znači ekipa nekako spoji iskustva i mlađih koji dolaze. Možda paralelno pitanje, ima li budućnosti i koliko možete uopće dati priliku mladim curama da danas sutra iskoče u ovom sportu? Apsolutno da ima budućnosti, pa to brojka, znači broj, znači prvakinja s obzirom koliko su prvaci bili, znači to dovoljno govori da ovdje apsolutno ima uvijek, znači bit će uvijek budućnosti ovdje na našem području što se tiče ženskog nogometa. Apsolutno slažem, spoj iskustva i ovih mlađih djevojaka koje dolaze. Već smo sad u ovom jesenjem dijelu isto pokazali da na ove 3-4 djevojke iz mlađih kategorija ozbiljno možemo računati, plus ove, znači, 3 djevojke koje su nam došle u ljeto, znači Joščak, Andrlić i Bojčić, koje su nam definitivno pomogle i donijele dodanu vrijednost u ovom jesenjem dijelu. Možemo samo biti zahvalni i ja kažem, budućnost je pred nama i ja silno to iščekujem još da budemo bolji. Odlično, imamo telefon pa ćemo primiti gledatelja. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Treneru Budiša, Marko Petrak pri telefonu, imam jedno zlatno pitanje za vas. Izvolite. Smatrali da je Ivica Buljubašić bolji trener ili pak gurman epskih razmjera? Kako, gurman ste rekli? Gurman, pravi slavonski gurman. Dobro, to je jedno ovako šaljivo pitanje. Imate možda za igračice Osijeka i njegov rad, evo, što im možete poželjeti, ali pratite klub? Ma, pratimo, normalno da pratimo. Hvala vam puno na pozivu, evo, još jednu minutu, dvije ćemo imati telefon i sigurno poznajete gledatelja koji je nazvao pitanje. Pa, apsolutno, pa ja moram isto tako reći da je jedan od rijetkih trenera s kojima se uistinu družim i s kojima sam dobar, Ivica Buljubašić, on je na ovom području isto, ja vjerujem, svima znan, jedan od, i ovom prilikom ga pozdravljam, jedan od mojih boljih kolega trenera. Imam samo riječi hvale za njega, ništa drugo. Odlično, da, evo, još ćemo jedan brzo vrijeme ide reći zapravo planovi dalje, naravno rekli smo na proljeće, ali ta Evropa će sad postala konstanta i Liga prvaka i svaki put cure su stekle neko novo iskustvo i taj iskorak će se, vjerujem, težiti na godinu što se toga tiče, jel? Pa da, jasno, da, one silno iščekuju, ja sam uvjeren da i ovaj proljetni dio, da moraju jednostavno pokazati šta, znači, za šta su one sposobne. Naravno da su one navikle pobjeđivati, to sam ja vidio i u njihovim očima i svima nam je cilj, idemo dio po dio, znači dio nam je, prvi cilj nam je taj, znači prvenstvo Hrvatske, a onda ćemo vidjeti dalje u ljeto kako to ide. Naravno da trebamo raditi na toj doselekciji, jer taj dio Europe zahtjeva još dodanu vrijednost, znači još jednu selekciju, još jedan, 2-3 igračice koje nam mogu dodati još kvalitetu. Sigurno, evo, primit ćemo još jednog gledatelja, vidimo zvone telefon. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Pri telefonu je Goran Babić, sportski pozdrav vama i gostu. Hvala vam. Pitanje za gospodina Budišu. Kako može surađivati sa legendarnim trenerom Draženom Jakšetićem? Dobro. To je to pitanje jedno, je li tako? Da. Pa ništa, zahvaljujem se na pozivu i na pitanju. To je jedan od mojih kolega s kojima surađujem na akademiji. Dakle, sam i došao u ŽNK Osijek. I moram priznati da sam jako puno naučio od njega i od svih tih kolega trenera koji su na akademiji na kojoj sam od 2018. Znači, imam samo isto riječi hvale kao i za Ivicu Buljubašića, jedan trener, gospodin, i uistinu hvala mu na svemu što sam naučio od njega. Odlično, Igore, doista pred krajem moram pitati osobno, karijera igračka vrlo bogata od Njemačke, Mađarske, Kine, puno klubova si promijenio, 2012. se onda i vratio u Osijek, ali poslije započeo tu trenersku karijeru, jesi zadovoljan pre svega tom igračkom karijerom, jesi možda očekivao više i sad kao trener koliko iskustva već iza tebe ima dobrih oko 8 godina trenerskog staža, jel? Hvala vam na pitanju, ja sam jako osobno zadovoljan sa svojom igračkom karijerom, s obzirom da sam jako kasno krenuo sa nogometom. Bio sam 3 godine, znači, u omladinskoj školi Osijeka i nakon toga sam krenuo dalje. Jednostavno, možda svi mi očekujemo nešto više, ali čovjek treba biti realan i treba reći sebi, znači, šta sam, možda sam mogao u nekom dijelu biti bolji ili negdje biti, možda više ostvariti, ali ja mislim da je to bilo sve što sam i mogao i nemam nikakve zamjerke na svoju nogometnu karijeru. Od trenerskog, što se tiče trenerskog dijela, od 2012. kraja 2012. to je s početkom 2013. sam dobio priliku u nogometnom klubu Osijek. Tamo sam krenuo, to su bili moji prvi koraci
tamo sam ostao znači do 2017. kad sam onda dobio priliku, to jest sa početkom 2018. sam dobio priliku da radim na Akademiji Krpan Babić. I tamo sam, moram priznati, jako sam se dobro osjećao, puno sam napredao u trenažnom procesu sa mladim ljudima i sa svojim dragim kolegama i ovom prilikom isto u svojoj akademiji veliki pozdrav. I odluka da krenete na trenersku akademiju je bila već isplanirana i sigurno imate sad ciljeve, naravno kasnije da budete treneri poznati u prvoj HNL ili ćete se držati sura još neko vrijeme, kako? Pa ne znam, 2012. znači kad sam prekinuo svoju nogometnu karijeru, bio sam u nekoj dilemi, znači da li da odem na kineziološki ili možda na neku nogometnu akademiju. Igrom slučaja, taj gospodin koji mi je dao taj prijedlog, sad je i glavni trener u nogometnom klubu Osijek, gospodin Nenad Bjelica, njega sam kontaktirao jer smo bili dosta dobri, još uvijek smo dobri i on me isto zamolio, gledaj, pusti kineziološki, bit će dosta kondicije i na nogometnoj akademiji, moj ti je prijedlog da uzmeš da uzmeš taj smjer i pa da imaš gdje će ti to doći. Da danas sutra Bjelica zove u svoj stručni stožer ovako u jednoj šampionskoj momčadi Osijeka, ne bi puno razmišljali, ili? Pa ne bi puno razmišljao, ali gospodin Bjelica ima već svoj stožer. Naravno, za sada ima tu ekipu. Da. Jako dobro radi. Igore, puno hvala na razgovoru, vrijeme nam je brzo isteklo, puno sreće dalje i nadamo se odličnim rezultatima djevojaka i na proljeće, sve ćemo to pratiti i da ćemo onda opet pričati o jednoj lijepoj priči o osvojenom peharu, ali naravno nekom iskoraku novom u europskim natjecanjima. Hvala vam još jednom na pozivu. Ja sam uvjeren da će to tako biti upravo kako ste vi rekli. Hvala i puno sreće u daljem radu. Evo, cijenjeni gledatelji, to je bila prva tema ženskog nogometa i osječkog kluba koji je aktualni prvak Hrvatske, dakle i sad jesenski prvak nakon ovih odigranih 9 kola. Mi ćemo sada se okrenuti sljedećim temama. Ostat ćemo pri nogometu prisjetiti se utakmice 17. kola protiv Lokomotive još u petak, kako su bijelo-plavi došli do nove pobjede i zadržali prvo mjesto na ljestvici, a pogledat ćemo kako su i novu 8. pobjedu u prvenstvu ostvarili odbojkaši Murse Osijek i to u derbiju protiv Ribola Kaštele, pa se onda vraćamo u studio. Šampioni, šampioni, opet su pjevali s istoka navijači Osijeka, ali bijelo-plavi su igrom pokazali da s pravom mogu nositi epitet te pjesme, jer su demantirali sve kritičare napadačkom i agresivnom igrom koja je trajala svih 96 minuta u gradskom vrtu. Iza sebe je imao i kvalitetnog protivnika, pa je utakmica dobila na još većoj razini, ali ono najvažnije što malo koja momčad može, pokazali su karakter. Naime, nakon poništenog gola Žapera, koji je po svima bio regularan, Osijek je imao snage s još većim minatom napasti goste i odmah nedugo zatim zabiti gol za vodstvo. Sjajan džoker s klupe Daku, kasnije je Fiolić potvrdio pobjedu od 3-1, a naravno gol Nejašmića je bio preljep za izjednačenje. Cijela momčad Osijeka odigrala je na vrhunskoj razini. Ušli smo 100% agresivno, 100% maksimalno angažirani, znali smo da moramo biti agresivni, da moramo loviti, da moramo ih napadati visoko da bi dolazili do šansi. Mislim da smo bili puno bolja momča danas, primili smo taj gol nesretno, nespretno, to je dio nogometne igre, ali sve u svemu bili smo puno bolji i zasluženo smo slavili. Da bi bila zanimljiva utakmica, trebate dva dobre ekipe na terenu i mislim da je Lokomotiva bila jako dobra ekipa danas na terenu i pokazali su zašto su uspjeli do sada pobijediti Dinamo i Rijeku. Imaju puno dobrih igrača. Sigurno da smo mi prvo poluvrijeme bili dosta bolji, iako nas je naravno njihovo vodstvo iznenadilo. Početak drugog poluvremena je pripao Lokomotivi gdje su oni imali 2-3 dobre prilike, ali evo, kraj utakmice opet nama i svi smo sretni što smo došli do vrijedna 3 boda. Trener Osijeka još je jednom pohvalio svoje igrače i istaknuo kako je ponosan što ih može trenirati, jer takve karakterne dečke koji u svakom trenutku daju maksimum na travnjaku malo tko ima, a opet pohvalio je i navijače koji su sjajno bodrili momčad i poziva ih već u srijedu da im protiv Slaven Belupa budu još veća podrška. Osijek ide po trofej i u prvenstvu i Kupu Hrvatske. Nadam se da će nas navijači bodriti u srijedu kao što su nas danas bodrili. Bili su stvarno sjajni od prve minute, nosili nas cijelo vrijeme i na kraju mislim da je ugurani gol, što se kaže, i njihovo djelo. Tako da nadam im se u velikom broju, jer ući u polufinale Kupa i prezimiti u Kupu isto je vrlo važno i vrlo bitno za nas. Tako da, evo, fokus na sljedeću utakmicu. Osijek je prvi nakon ovog 17. kola, a već u srijedu mu dolazi Slaven Belupo u sklopu četvrtfinala Kupa Hrvatske. Nakon toga slijedi gostovanje kod Gorice, a bijelo-plavi žele nastaviti pobjednički niz u svim utakmicama. Vjerujemo i pokazati još bolju igru, ako ponove izdanje kao s Lokomotivom, zasigurno će imati razloga za slavlje svaku utakmicu sa svojim navijačima, kojih pak vjerujemo da će biti i više, jer ovamo
momčad to svakako zaslužuje. Odbojkaši Zdrave nastavili su pobjednički niz i u osmom kolu Super lige. Momčad Marija Teperta upisala je i osmu pobjedu, s tim što su Osječani prvi put ove sezone izgubili set. No i dalje su s maksimalnim učinkom na vrhu ljestvice, Mladost ima susret manje na drugom mjestu. Osječani u narančastim majicama pokazali su kako su i ove godine bolja momčad od Kaštele, iako i oni konkuriraju za naslov ove godine. Prvi set je pripao gostima s 25-23, a onda su se domaći uzbiljili i drugi pa i treći dobijaju s lakoćom 25-17 i 25-19, a onda su i četvrti Osječani kontrolirali ponovno s 25-19 za konačnih 3-1. Prvi set je bilo lagano odmirivanje snaga i na kraju smo ustanovili ono što smo i prije utakmice govorili. Smatramo da smo bolja ekipa od Kaštele i ove sezone i da još ima puno prostora za napredak, te idemo dalje. Evo. Ovo nam je u biti bila i, ajmo reći, čak i najvažnija utakmica ove sezone. Igramo protiv Kaštela koji su nam izravni konkurent na oba polja. Igramo kod kuće gdje trebamo iskoristiti domaći teren. Malo smo bili u grču, taj prvi set mora se priznati, radili smo neke, ajmo tako reći, početničke pogreške. Kad smo to malo konsolidirali, ostalo sve bilo dobro na nivou i rezultat je na kraju završio ovako kako je. A Osječani uz borbu za vrh u domaćim natjecanjima imat će i europske izazove prvi put nakon dugo godina, i to u Challenge Cupu. Protivnik im je grčki PAOK, vrlo kvalitetna ekipa, prvi susret igra se u Solunu već u srijedu. Biće to pravi ispit vrijednosti Murse s jednom jačom europskom ekipom. Dobili smo Solunski PAOK u Challenge Cupu, to je možda jedna od najboljih ekipa na Balkanu i uopćenito u Challenge Cupu. Sa velikim budžetom idemo tamo pokušati iznenaditi jer oni su favoriti u toj utakmici. Idemo dati sve od sebe i vidjet ćemo šta će biti. Svakako da idemo odigrati dobru utakmicu i nadati se nekoj pobjedi. PAOK je dobra ekipa. Moram priznati da su oni na većem nivou od nas, ali iznenađenja su uvijek moguća, imamo kvalitetu gdje to možemo napraviti. Sad nam je prva utakmica u srijedu u Grčkoj, pokušat ćemo tamo odigrati što bolje, možda nešto napraviti i onda ovdje na domaćem terenu predstaviti se baš onako nakon dugo godina u Europi u pravom smislu. Osječani se sigurno neće predati ni protiv PAOK-a, a poslije susreta u Grčkoj između uzvrata u Osijeku, već sljedeći vikend slijedi u Zagrebu i najveći derbi sa domaćom Mladosti. Osječani ne skrivaju i ove sezone idu na obje titule, pokušat će osvojiti naslov po prvi put prvaka Hrvatske, ali i obraniti trofej osvajača kupa od prošle sezone. Dakle, evo vidjeli smo nove uspjehe nogometaša Osijeka i odbojkaša Murse, i oni imaju izazove. Mursa igra, već čuli ste, u srijedu u europsku utakmicu prvi put nakon dugo godina u Grčkoj protiv PAOK-a u Challenge Cupu, nogometaši Osijeka u srijedu protiv Slaven Belupa kup utakmicu. Sve ćemo to još jednom i pred kraj emisije najaviti, a mi se vraćamo nogometu i opet ćemo nakon nekog vremena pričati o drugoj HNL. Još je jedno kolo samo ostalo do kraja jesenske polusezone i o ekipi Osijeka 2. Meni je drago po prvi put u studiju ove sezone pozdraviti prvog trenera Tomislava Radotića ekipe Osijeka 2. Tomo, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer tebi, Dario, i svim gledateljima. Hvala ti naravno i na dolasku, i pre svega evo upit samo za sam početak. Kolo prije kraja, imate još utakmicu s BSK-om. Vi ste odigrali evo sad u gradskom vrtu protiv Jaruna 0-0. Može samo kratki osvrt na tu utakmicu, ali i nakon 14. kola 11. mjesto, je li to ipak ispod očekivanja ili toliko rezultat nije bio u prvom planu? Pa što se tiče same utakmice, onako jedna neizvjesna utakmica kakva nam je i svaka do sada bila. Analizirali smo je, zaključili smo da je onako realan ishod, s tim da smo drugo poluvrijeme čak mislim onako da smo malo možda bili hrabri, odlučeni uz poneku bolju odluku, mislim da smo mogli doći do 3 boda, ali kažem onako, lagao bih kad bih rekao da je da Jaru nije zaslužio taj bod. Tako je, krenuli ste jako dobro u prvenstvu, bili ste tu i u vrhu ljestvice i onda je bilo malo i oscilacija, ali liga, evo možeš iz prve ruke reći, već smo to više puta pričali, stvarno sve ujednačenije, sve kvalitetnije, svakoga može pobijediti. Evo sad možeš i komentirati taj možda vrh ljestvice gdje je Dubrava Kabel prva, Rudeš je možda glasio kao jedan od favorita. Znači, koga tu vidiš i je li to doista je veći broj ekipa slične kvalitete? Da, pa prvo ću se referirati samo što si me pitao za ovo što se tiče plasmana. Pa mislim da je onako, mi kao treneri u samom stožeru naravno da uvijek želimo više, želimo izvući maksimum od tih igrača.
Isto tako, šef struke, gospodin Bjelica, nije nam nametnuo nikakav nekakav tablični cilj plasman, ali sigurno da možemo i s obzirom na kvalitet lige, onako očekujem da sigurno možemo napraviti još poneki iskorak. Što se tiče same lige, kao što si rekao, je izjednačena liga, to vidimo najbolje, znači s tjedan u tjedan se izmjenjuju ekipe na prvoj poziciji, na čelnoj poziciji, i mali razmak i od zadnje plasirane ekipe do nekakve sigurne, ajmo reći, sredine tablice. Tako da zaista to jednom pobjedom se mijenja iz kola u kolo. Po meni najmožda ozbiljnija ekipa u samoj ligi Varaždin. Sigurno onako igrački i momčadski najozbiljnije, imaju individualnu kvalitetu, tako da mislim da je onako ta ekipa po meni, sad smo skoro sa svima odigrali, onako ipak jedan korak ispred drugih. Tako je, znači bit će tu još puno do kraja prvenstva i svakakih rezultata i misliš da će se oni na kraju isprofilirati u samom vrhu borbi za taj ulazak, jer njima je cilj, oni su bili prošlogodišnji, odnosno bivši prvoligaši, cilj im se vratiti u prvu ligu, jel? Pa vjerujem da je, da, s obzirom na infrastrukturu koju imaju, s tim da oni su prvih par kola čak i igrali, većinom u gostima su sređivali tamo teren i to, mislim da ambicije njihove jesu, kažem. Uz poneko pojačanje vjerujem da su oni onako najzrelija ekipa za nešto više, ali za plasman možda u prvu ligu. Da, i ono što se nameće logično pitanje, možda je najteže i za tebe kao trenera, kako uopće znači dečke motivirati u toj svakoj utakmici da daju maksimum, idu na rezultat, a mi znamo da Osijek 2 neće sljedeće sezone igrati u toj drugoj ligi, znači i prvo mjesto da ga osvojite vam ne donosi plasman u viši rang i nije ni prošle godine. Jel imate nekakav određen cilj rezultatski, kako pripremaš dečke uoči svake utakmice da se dokažu? Oni zapravo, ajmo reći, igraju da se nametnu možda i za prvu momčad, jel tako? Pa apsolutno, to im je cilj. Oni su mladi igrači kojima sigurno je, pred njima je tek nekakav taj nogometni put kojim oni moraju kročiti, tako da vjerujem da su oni dovoljno ambiciozni i to pokazuju zaista kroz same treninge, kroz trenažni proces, isto tako kroz utakmice, da oni zaista jesu ambiciozni, rade na sebe, puno ulažu na sebe, tako da sigurno oni imaju te nekakve svoje unutarnje motive koje njih pokreću, jel, da budu bolje, tako da nemamo problem što se tiče toga. Možda se stvorila onako nekakva slika u javnosti, jel, onako kao da smo nezainteresirani, a to je daleko od istine. Mislim da klub onako točno si je posložio nekakve ciljeve, prioritete i da sve onako ide u nekakvom smjeru. I mislim da je prvi put sad nakon ovih prošlih sezona onako to posloženo na način da zaista tu igraju mladi momci, momci koji su perspektivni, isto tako kao što sam rekao, šef struke gore i ljudi koji su zaduženi za budućnost samih tih mladih igrača vode računa i sigurno da onako to sve ima nekako svoje pokriće i da onako mi idemo u smjeru kojem želimo ići. Odlično, da, mi gledamo detalje baš od pretprošlog kola protiv Rudeša koji je jedan od tih favorita što se kaže za borbu za vrh, gdje ste vi došli do tomo velikog preokreta na kraju i pobjede, dokaz da dečki imaju karakter i da ne gube nadu do zadnje sekunde, znači da vjeruju u tu pobjedu, vjeruju i u preokret i u golove. I to je nešto što si ti zajedno sa svojim stručnim stožarom, evo možeš i njih nabrojati, dečke uz Kroja Kurtovića i ostale, nametnuli dečkima, jel tako? Tako je, da. Pa i sam stožer, evo što sam vam rekao malo prije, jednostavno je posložen na način da su to onako kvalitetni ljudi, mladi trener, isto tako ambiciozni kao što su igrači. Mislim da se zato i napravila ta dobra kohezija i dobra pozitivna energija. Ono što je meni predstavljeno što se tiče naše druge ekipe, ono što bi htjeli, kako bi htjeli da izgledamo, to je ta jedna pozitivna energija, taj rad, da se vidi da su to igrači koji predstavljaju NK Osijek bez obzira u kojem rangu natjecanja se natjecali, tako da mislim da to je nešto što bi mi od njih željeli dobiti. To je jedino što je njima, neću reći nametnuto, ali to je ono minimum koji oni moraju dati. Što se tiče samih rezultata, oscilacija, to je sve očekivano i oprošteno mi je da tako kažem, ali kažem, jednostavno se mora vidjeti da oni igraju za NK Osijek. I isto tako sve što su oni prezentirali, mislim da pokazuju taj karakter što si spomenuo, natjecateljski karakter. Teško dobivamo utakmice, ali isto tako teško gubimo utakmice. Od svih utakmica u dosadašnjem dijelu, po meni, možda ona utakmica protiv Dubrave je bila ispod razine, ako pričamo o toj nekakvoj energiji i pristupu i tako dalje. Ove sve ostale utakmice, onako, zaista smo dobri, smo organizirani, smo kompaktni, smo i ti dečki su zasluženi za to. Evo, ne znam koliko možeš otkriti sada kao trener, znači je se igra po nekakvim zamislima i prve ekipe trenera Bjelice ili si tu dobio slobodne ruke da ti kao trener, znači s njima radiš svoj sustav igre, svoju taktiku ili slično, ili više se bazira na prvu momčad, kako bi to rekao? Pa vidi, apsolutno sam privilegiran u tom smislu da imam osobu kao što je gospodin Bjelica iznad sebe,
da možemo gledati prisustvo na njegovim treninzima, kod njega nema skrivanja, zaista vrlo jednostavna osoba, isto tako cijeli njegov stožer. Sve nam je na raspolaganju, ništa nam nije nametnuto. Apsolutno se mi kao treneri možemo razvijati, imamo potpunu potporu. S druge strane, sigurno da nećemo raditi nešto što nema veze sa našom prvom momčadi. Tako da momčad Osijeka, prve ekipe, koja je uspješna, koja je izlakuje, na koju smo svi ponosni, bilo bi suludo da ja sada nešto izmišljam, nešto u nekakvom drugom smjeru. Tako da daj Bože da što više približimo tu drugu ekipu, prvoj ekipi. Samim time će ti igrači iz naše druge ekipe jednostavnije lakše doći do prve ekipe. Odlično, da, evo, mi ćemo sada otvoriti ponovno telefone da se i u ovom razgovoru ekipe, odnosno teme NK Osijeka 2, druge HNL, naš je gost, trener Tomislav Radotić, uključite vi cijenjeni gledatelji, 444-666-203-444, pozivni 031, slobodno nazovite, pitajte bilo što u vezi NK Osijeka, od tih dečki ili o našem gostu Tomislavu Radotiću. Tomo, kad smo se sad toga dotaknuli, znamo već, spomenuo si Bjelicu i pratimo NK Osijek, kako igraju svi iskusni igrači, možda ti najmlađi ne mogu sad ni doći u tu kvalitetu odmah, ali ima li u ovoj ekipi, evo, možeš izdvojiti neke, ako želiš kao trener, znači od ovih mlađih, Branšteter se ove godine i golovima pokazao, ali tu su još Bračak, Uprešak, Hanuljak, Pudić, ostali, da sad već mogu biti ti koji bi mogli izaći na scenu prve HNL. Pa to je već onako, sam čuo na par navrata, to što se tiče mladih igrača u nogometnom klubu Osijeku, u našoj prvoj ekipi. Nogometnom klubu Osijeku treba rezultat. Znači, mi smo velik klub, pogotovo za nas tu odavlje Lokal Patriote, jel, onako velik klub, ali da bi postali nacionalni klub, da bi postali klub prepoznatljiv, nama trebaju naslovi. Znači, sigurno nije jednostavno mladog igrača staviti u taj žrvanj, u borbu za sam naslov. Znači, konkurencija je izrazito jaka, liga je izrazito jaka, klubovi se pojačavaju, sigurno da nije lagano mladom igraču doći, sigurno bi lakše participirao možda u nekom klubu koji nema ambicije, koji živi od prodaje igrača i tako dalje. Hvala Bogu, mi smo u situaciji da smo dovoljno stabilni i da, ovo što sam rekao u startu, šta nama treba kao klubu. Što opet ne znači da se ne vodi briga o mladim igračima, znači svi ti perspektivni igrači, kao što si spomenuo, i Branšteter, i Male Mikolčić, i da ne nabranam, da ne izdvajam sada nekog, da nekog ne bi izostavio, zaista se vodi računa o tim igračima, tako da sigurno slika kako izgleda nije baš ono realna slika, dakle vodi se računa svi ti igrači, na njima je da se nametnu, da jednog dana dočekaju da obuku dres prve momčadi, tako da zaista je sve na njima. Za njih prostora ima, budućnost ima, ljudi vode brigu o njima, tako da nema brige što se tiče NK Osijeka, što se tiče školne nogometa NK Osijeka. Odlično je to, naravno, za budućnost i to, ali evo tvoj primjer, možda, odnosno tvoj komentar, sad ovo što si pričao, naravno, kad je, evo, nedavno smo imali gosta Josipa Barišića, pričao kada se Osijek borio za ostanak, onda nije bila takva financijska situacija i bili su se više koristili domaći dečki, pa vjeruješ li ti da, evo, sada mladi razvikani reprezentativac Kačavenda možda ne bi iskočio u tom obimu da prošle godine ga Toplak nije gurnio u borbi za ostanak kada nije imao druge igrače, znači u tom smislu možda još takvi Kačavenda imaju u vašoj ekipi ili drugim koji sad ne mogu do prve momčadi, jel? Pa sigurno da je tako, naravno, situacija, određena situacija te tjera da radiš nekakve postupke, jel? Mm-hmm. Tako da, kažem, prostora za mlade igrače u NK Osijeku apsolutno ima, kad dođe vrijeme oni će sigurno dobiti svoju priliku. Što se tiče Kačavende, to je onako reprezentativac, zaista jedan potentan, dobar, kvalitetan igrač, sigurno ih ima i kod nas i uopće ne sumnjam da će se oni prije ili kasnije pokazati. Moramo malo i o tebi, naravno, kao nogometaš, jedna bogata karijera prije svega i u HNL-u, 143 nastupa za Ciboliju, za 70 za Split, 17 za Osijek, zapravo možda i one najbolje trenutke si u Splitu u toj Europi doživio i to, jesi li zadovoljan ti sa svojim karijerom i hoćeš li sad na ovom putu trenerske karijere, naravno, vjerujem, očekivati napred puno više? Pa što se tiče moje karijere, onako volim reći da puno kvalitetniji igrači od mene nisu napravili što sam ja napravio, isto tako slabije kvalitetni igrači su možda napravili bolje karijere. Ja sam zadovoljan, znam početak kakav mi je bio, kojim putem sam išao, tako da apsolutno sam ponosan na svoju karijeru. Ispunio sam nekakve svoje ciljeve, ispunio sam svoj dječački san za igrat za NK Osijek. Tako da to je onako poseban osjećaj za nas Osjećanine, zaista. Vremena su se promijenila kad smo mi bili mlađi, onako mi nismo sanjali, nisu bili toliko ni dostupni ti televizijski prijenosi i tako dalje. Jednostavno nama je Osijek bio onako te ekipe i kad se kup osvojio i
i starije generacije igrača, nama su oni bili sve, znači zaigrat za momčad Osijeka je nama bilo onako svetinja. Tako da i u tom dijelu i ovi klubovi u kojima sam igrao i u Cibali dugi niz godina isto tako, imao sam zadovoljstvo igrati za isto jedan renomirani hrvatski klub. U Splitu smo imali zaista kvalitetne igrače, kvalitetnu ekipu. Došli smo u zadnje pretkolo za grupnu fazu Europa lige. Onako zaista jedan lijep period mog života sportskog. Odlično, vjerujem da će biti još ljepši period u trenerskoj karijeri koji si tek započeo. Samo za kraj, još BSK je utakmica 5. prosinca, susjedski derbi, jel tako, s tim ćete zaključiti jesensku sezonu, očekivanja i onda će biti mala pauza, jel? Tako je, dajmo još tu jednu utakmicu na njihovom terenu. Momčad BSK jako dobro ušla u sezonu, sada nešto su onako malo slabi rezultati, da, ali sigurno kvalitetna ekipa, imaju odličnog trenera. Ne sumnjamo uopće da nas čeka onako tvrda neizvjesna utakmica. I ništa, najava kao što i sve do sad, mi zaista idemo pokušati pobijediti i to uvijek idemo s tim gardom, vezano za ovo što smo ranije pričali, da se vidi da su oni igrači Osijeka, kakav rezultat će biti, to ćemo vidjeti. Ja. Naravno, tomu puno hvala na gostovanju, ali prije svega puno sreće u karijeri i dalje, trenerskoj prije svega, vezano bilo uz NK Osijek ili negdje dalje i vjerujem da ćemo se sljedeći put vidjeti, ponovno čuti sa novim tvojim osobnim i uspjesima tvoje momčadi. Hvala ti puno i na pozivu i na lijepim željama. Hvala još jednom, evo i Tomislavu Radotiću, cijenjeni gledatelji, s time bi večeras zaključili o nogometu. Doista smo imali opširniju temu, pričajući i o muškom i o ženskom nogometu i o prvoj i o drugoj ligi. Mi ćemo se sada prebaciti na atletiku, vidjeti kako je trenutačno stanje u atletskom klubu Slavonija Žito, koji također imaju vrlo uspješnu sezonu iza sebe i po broju osvojenih i medalja i odličaj nastupa na europskim natjecanjima. Razgovor sa tajnikom kluba Markom Grgurićem u sljedećih nekih 5 minuta, pa se vraćamo u studio. Svakako moramo biti vrlo zadovoljni sa ovom sezonom, odnosno proteklom 2021. Najviše na međunarodnom planu. Kruna cijele sezone je osvajanje 3. mjesta Dominika Škorjanca na Europskom prvenstvu za juniore na 400 metara prepone i njegovo 9. mjesto na svjetskom juniorskom prvenstvu. Ali svakako tu smo imali još kandidata koji su nastupali na velikim međunarodnim natjecanjima. Tu nam je Lovro Nedeljković koji je nastupio na Europskom prvenstvu do 23 godine na 3000 zapreke. Njega i očekuje uskoro Europsko prvenstvo u krosu. Tu nam je 3 medalje na prvenstvima Balkana u svim kategorijama. Melani Bosić je osvojila zlatnu medalju, postala prvakinja Balkana u štafeti i Dominik Škorjanac ima još 2 medalje na prvenstvu Balkana. Tu ćemo imali čak 6 reprezentativaca na ekipnom prvenstvu Hrvatske za seniore. Tako da je jedna jako dobra međunarodna sezona. Ivan Horvat, koji nažalost se bio ozlijedio, je nagovještavao 5.60 je skočio u tom dvoranskom dijelu i nagovještavao da ide prema tim visinama, nažalost ga je ozljeda. Na pojedinačnim prvenstvima Hrvatske osvojili smo 65 medalja, na kupovima Hrvatske imali smo 37 medalja na prva 3 mjesta, osvojili smo 5 pehara na ekipnim prvenstvima Hrvatske i 5 trofeja na kupovima Hrvatske, tako da je jedna stvarno izuzetna dobra sezona. Evo, što ste spomenuli Horvata, znači godinama je bio perjanica u skoku s motkom u ovom sportu, ali ove discipline su dokaz da klub ima potencijala u drugim, dakle, disciplinama i da će u budućnosti biti atletika poznata po svim kategorijama. Tako je, u zadnjih 10 godina motka je ta koja je prevladavala u tim vrhunskim rezultatima. Tu smo sada pojačao sprint i trčanja općenito. Znači, osim Dominika Škorjanca, Lovre Nedeljkovića koji trči, tu su nam još atletičari koji konkuriraju za jako dobre i velike međunarodne priredbe kao što su Melani Bosić, Luka Jakobović koji će vjerovatno i koji je plan da bude najbrži Hrvat na 100 metara. Tu nam je Mia Wild koja je imala 7. rezultat u svijetu u dvoranskom dijelu na 60 metara prepone, tako da stvarno imamo sa svih strana i u drugim i u tehničkim disciplinama, pa čak i u bacanjima koje mogu konkurirati ozbiljnim rezultatima. Imate li dovoljne uvjete i koji su to još potrebni da napravite vrhunski rezultat od pojedinaca, evo da uz kao Ivana Horvata stvorimo nove olimpijce ili reprezentativce u muškoj ili ženskoj konkurenciji? Mi svakako imamo uvjete što se tiče struke, rada, motiva imamo. Znači, daleko od toga dvoranski dio i naša dvorana Gradski vrt, atletski tunel, to nam je sve. Ono što smo u velikom, velikom problemu, to nam je atletska staza na stadionu Gradski vrt. Naše zapravo jedino borilište, jedino gdje možemo trenirati na otvorenom i raditi velike rezultate, ona je gotovo neupotrebljiva i to nam je zapravo najveći cilj da se to što prije riješi, da bi mogli nastaviti imati adekvatne uvjete i da bi mogli nastaviti sa tim rezultatima koje sad radimo. Tako je najava natjecanja, vi ste domaćini dosta natjecanja i u suorganizaciji, pa evo uskoro u 2. mjesecu će biti memorijal Josipa Gašparovića
Marcalo, što si spominjao Marko za stazu, znači da je ona obnovljena i nova, vjerojatno bi se vratili i uvjeti za puno veća natjecanja kao što bio Međunarodni trofej Slavonija. Tako je, sad smo se koncentrirali da velika natjecanja, da taj recimo međunarodni dvoranski mitar Memorial Gašparaza nam bude jak europski razine, jer tu imamo uvjeta. Trofej Slavonije smo na neki način stali još prije 10 godina upravo zbog tih uvjeta, jer nisu bili tada adekvatni. Mi se kandidiramo i želimo organizirati mnoga državna prvenstva, kupove i ekipna prvenstva Hrvatske, jer smo em rezultatski dobri, em smo i organizacijski potkovani da to napravimo. Nažalost, mi to ne možemo. Zadnje državno prvenstvo koje smo održali 2017. godine i to je bilo u biti nekako jedva pokrpano da se to održi iako nisu bili uvjeti time, tako da evo, očekujemo zapravo obnovu staze i da se vratimo normali. Evo, samo za kraj, jel korona kriza nije vas unazadila što se tiče novih članova, jel zanimanja za ovim sportom ima kod djece u školu atletike, upisi i vrata su otvorena, jesi dali, koliko je popularan ovaj sport? Pa mi smo se vratili, evo, znači starim tim nekim brojkama, dok je korona bila, naravno jako je slabo bilo i upis članova, osim toga nisu mogli ni mlađe kategorije ni trenirati, pogotovo u onom dvoranskom dijelu. Mi smo zadovoljni, znači imamo preko 300 članova, naša atletska škola broji preko 200 članova. Jednostavno ta korona kao da su se ljudi zaželjeli, ne možemo reći, znači puni smo, otvoreni smo, imamo mjesta i dalje vršimo upise. Nas jedino korona što nas je na neki način za neke još vrhunske sportaše nisu održana, pogotovo u 2020. godini sva međunarodna natjecanja. Imali smo i normu za svjetsko prvenstvo, imali smo norme za evropsko prvenstvo za mlađe juniore, gdje nažalost i naši atletičari koji su stvarali ove norme nisu nastupali. A u svemu ostalome ne možemo reći, bila je izuzetno uspješna sezona, odradili smo sva državna prvenstva, a ove godine i sva međunarodna natjecanja. Za kraj sljedeća odbojka, Šijok Vidra bio je domaćin 15. memorijalnog turnira u kupu u slopu Kupa Hrvatske. Osjećani su došli do finala u konkurenciji 11 ekipa, izgubili od Zagreba. Poslušat ćemo razgovor o sportu i klubu sa dugogodišnjim igračem i tajnikom kluba Sašom Gajčićem. Ovo je 15. memorijalni kup Hrvatske u sljedećoj odbojci. Osijek je treći puta domaćin, a ove godine smo se prihvatili domaćinstvo zato što u ovoj godini obilježavamo 25 godina djelovanja kluba, pa smo organizaciju ovoga kupa uzeli onako kao krunu obilježavanja. Koliko utakmica ima? Evo, jeste vi favoriti ili očekujete tu titulu? Pa utakmica ima, mislim sad ne mogu točno reći, ali mislim da ima 24 utakmice, sudjeluje 11 ekipa, trebalo je biti 12 ekipa, 12 ekipa je trebalo sudjelovati, međutim u Šibeniku se je pojavio jedan koji je COVID pozitivan, pa su oni otkazali nastup. Ždrijeb je nas pomazio što se tiče Šijok Vidre Osijek, sad je sve na nama, mi očekujemo barem polufinale, u igri smo za medalju, pa bi to bio lijepi završetak godine, ove športske godine za klub, da uzmemo jedno od prva tri mjesta. Najtrofejniji ste klub ovih 25 godina i dalje, je li tako? Više nismo. Zagreb je bio 12 puta prvak, osvojio kup Hrvatske i 12 puta su bili prvaci Hrvatske, tako da su nas oni ono debelo premašili sada. Sljedeća odbojka u Hrvatskoj danas? Pa 12 klubova da nailazi na dobar odaziv. Evo, ove godine se pojavila i nova ekipa Zrinski iz Nuštra. Predsjedništvo, zapravo izvršni odbor Hrvatskog para odbojkaškog saveza radi aktivno na tome da se još više omasovi. Još uvijek su većinom članovi klubova Hrvatski ratni vojni invalidi, ali što sam rekao i ranije, već naše vrijeme polako prolazi. Sad ja opet, što vi znate, uvijek želim vjerovati da nema toliko mladih ljudi koji imaju tjelesni nedostatak kao što mi imamo, amputacije donjih ekstremiteta. Jer ne bi voljeli da ti dečki prolaze isto ono što smo prošli i mi, i da se zatvore, jer opet mi svi znamo da je sport najljepši vid aktivnosti. I
I evo sa sljedećom odbojkom bi polako došli do kraja emisije. Nismo sad ponudili rezultate i ljestvicu treće HNL-a. Ćemo reći da je jesen završila prvim mjestom Vukovara, ekipe Vukovara. Biće zanimljivo natjecanje na proljeće. Naravno, pratit ćemo sve to skupa. Već smo najavili u srijedu nova i nogometna i odbojkaška uzbuđenja. Pratite nas i dalje. Mi se u punom pogotku vidimo opet za 7 dana. Hvala vam i doviđenja. Pokrovitelj emisije Pun pogodak.